Dobro veče, poštovani gledatelji, započinje dnevnik. Evo što smo za danas pripremili. Prijetilo zatvaranje đakovačkog autobusnog kolodvora, grad davanjem zemljišta u zakup izašao u susret. 2.600.000 eura za poboljšanje standarda u 10 škola u Osječko-baranjskoj županiji, uključenih u projekt cjelodnevne škole. Iako smo peti u Europi po bogatstvu voda, Hrvati piju upola manje vode nego je preporuka, a navodnjavaju svega 3,5% obradivih površina. U Đakovu je održana 16. sjednica gradskog vijeća. Na dnevnom redu našlo se 9 točaka. Zakup zemljišta kod autobusnog kolodvora, ponovno osnivanje savjeta mladih, urbanistički plan uređenja prigradskih naselja, samo su neke od točaka o kojima su vijećnici raspravljali ovom prilikom. Bitna točka dnevnog reda bila je vezana za zemljište pokraj autobusnog kolodvora. Stavljanje van snage odluka iz 2015. godine o prodaji nekretnine u ulici Eugena Kvaternika u Đakovu. Naime, radi se o zemljištu koje se nalazi tik ispred autobusnog kolodvora. Tada je grad Đakovo donio odluku o prodaji, međutim tadašnji vlasnik autobusnog kolodvora, ostatka ili dijela autobusnog kolodvora, tvrtka Pan Turist je uložila putem suda, pokušavala dokazati vlasništvo, izgubila je pravomoćno tu odluku. U međuvremenu je došlo do promjene u vlasništvu prevozničke tvrtke, što je utjecalo i na novu odluku gradskih vlasti. Dobili smo jednog velikog koncesionara koji se obratio gradu Đakovu kako bi zadržao status autobusnog kolodvora, da mu je potrebno da bi ishodio licencu za daljnji rad, tražio je na korištenje zemljišta, odnosno da bi dokazao pristup autobusnom kolodvoru. Razlog je to što se ova točka našla na dnevnom redu. Da se da bez naknade na 10 godina uz mogućnost raskida u svakom trenutku grada Đakova, a uz razlog ta odluka, prijedlog odluke je i usklađen sa odlukom o raspolaganju nekretnina grada Đakova, gdje ako se dokaže i utvrdi da je to potrebno iz gospodarskih razloga ili socijalnih razloga, da gradsko vijeće, odnosno gradonačelnik može donijeti takvu odluku. Bitno je ovo za sve građane Đakova, napominje Galić. Status autobusnog kolodvora nosi radna mjesta, znači da i dalje ostane mogućnost kupnje karata usluga, znači administrativno što se tiče samog prijevoza, ali isto tako i mogućnosti čekaonice gdje naši studenti đaci se mogu maknuti, da to ne bude jedno samo obično autobusno stajalište, a usput napomenut ću i građane grada Đakova da u sklopu autobusnog kolodvora imamo jednu trgovinu koja po važećim zakonima o trgovini, gdje se nalaze trgovine u sklopu autobusnog kolodvora, može raditi 0 do 24 svaki radni dan, odnosno ne primjenjuje se onaj zakon. Jedna od točaka dnevnog reda bila je i ponovno osnivanje savjeta mladih. Od drugih točaka dnevnog reda pred nama je i nova odluka o osnivanju savjeta mladih grada Đakova. Naime, dosadašnja praksa, a izmjena zakona je bila u tom smjeru. Savjet mladih grada Đakova sada je bio dosta velika, samim time onda i neučinkoviti, ali naši mladi, kako nismo studentski grad, nego naši mladi odlaze na visoko obrazovanje dalje izvan grada Đakova. Nakon izbora već kroz godinu dvije se mijenjaju obaveze naših mladih. Taj problem u budućnosti misle riješiti održavanjem telefonskih sjednica. Osim toga, treba izdvojiti i točku vezano za prigradsko naselje. Stavljanje van snage odluke o urbanističkom planu uređenja gospodarske zone Široko polje, naime ona i dalje ostaje gospodarska zona, međutim ovaj dokument nižeg reda, ja ću reći, se ukida, ostaće na snazi i dalje prostorni plan uređenja grada Đakova, kako bi se infrastruktura u gospodarskoj zoni Široko polje, koja očekuje nekakav svoj zamah, mogla jednostavnije dalje graditi i razvijati. Zbog saborskih obveza gradonačelnik Marin Mandarić nije prisustvovao sjednici, te je istog razloga točka o polugodišnjem izvješću gradonačelnika odgođena za sljedeću sjednicu. 2.600.000 eura iznos je za koji će škole s područja Osječko-baranjske županije biti bogatije zahvaljujući eksperimentalnom programu cjelodnevne škole. 5 škola prošlog je tjedna dobilo vozila, a svih 10 danas potpisalo ugovore o izvođenju radova. Na kraju još slijedi opremanje i time će onaj infrastrukturni dio biti objedinjen. No svi se slažu u jednom, najvažnije u svemu socijalizacija djece i kvalitetno provedeno vrijeme.
Od samog početka projekta naglasak se stavlja na njegov naziv, cjelodnevna škola, a ne nastava. Jer doista i jest tako. Djeci nastava traje uobičajeno, a ostatak vremena provode djelomično pišući zadaće, oslobađajući se tako vrijeme za druženje s roditeljima kada dođu kući. Jedna od 10 škola kojima je osnivač Osječko-baranjska županija, koja se uključila u program, jest i škola Ernestinovo. U osnovnoj školi Ernestinovo krećemo od 8 sati ujutro. A jedan program, znači ona redovita nastava, što bi se reklo, to traje negdje do 13.10 sada. 13.10. Od 13.10 do 14.02 program, to je program potpore u ona 4 područja, jezično područje, matematičko, prirodoslovno i ostala područja. I nakon toga kreću B1 i B2 aktivnosti, to su nekadašnje izvannastavne i izvanškolske aktivnosti. Program kompletan završava u oko 17 sati. Iako je u početku bilo nešto otpora kod nastavnika, pokazalo se kako u školi ostaju svega pola sata duže. S druge strane, konkretno ova škola zaposlila je, zahvaljujući projektu, još nekoliko djelatnika. Velika je korist u tome što smo mi zaposlili konkretno 5-6 ljudi. Da. Od spremačica, kuharica, konkretno iz samog mjesta smo ostvarili dva puna radna vremena. Pa imamo stručnog suradnika, psihologa smo dobili smo knjižničara, povećao se broj za određene učitelje, znači to su sve benefiti koji se ne vide, ali koji su izuzetno korisni i s kojima mi sad naravno trebamo napraviti određene rezultate ove 4 godine. Benefita će za sve škole uz vozila za koja se prijavilo 5 škola biti i kroz radove te opremanje. U interesu nam je sve škole, bez obzira na kojem području županije se nalaze, ravnomjerno opremiti, ravnomjerno podizati njihovu razinu i evo kako ste rekli, mislim da su sada škole na području županije zaista na jednoj visokoj razini. Naravno da imamo na mjestima u nekim školama možda čak i nadstandard, što nam je posebno drago, jer pokušavamo pružiti mogućnost svakom učeniku jednaku mogućnost za razvoj, za učenje, za boravak u školi koje evo i ovim projektom nastojimo osigurati da škola nije samo mjesto gdje se uči i gdje rade onaj obrazovni dio, nego jedno mjesto i druženja i socijalizacije svega onoga što mladi ljudi danas trebaju. Upravo je zato bitno naglašavati kako je riječ o cjelodnevnoj školi, a ne nastavi. Taj naziv cjelodnevno onda malo onako ima konotaciju kao da su djeca zaista cijeli dan u školi. Nisu oni cijeli dan u školi. Intencija je da oni budu u školi za vrijeme dok je recimo nekako prosječno normalno radno vrijeme roditelja i da u školi za to vrijeme naprave sve ono što se tiče škole. Dakle, da zapravo da djeca budu što manje sama kod kuće, da se evo, bolje socijaliziraju, više druže, manje budu na društvenim mrežama, kvalitetnije se hrane, imaju više fizičke aktivnosti, a za sve to je naravno potrebno pripremiti infrastrukturu. A kada dobijete projekt poput ovoga u kojem vam se nudi 2.600.000 eura, kako ga ne prihvatiti? U ovih 10 škola, dakle od opreme, od vozila koje smo neki dan uručili, 5 vozila za osnovne škole, danas smo potpisali ugovore sa ravnateljima škola i s izvođačima u iznosu od 804.000 eura. Za nekoliko dana ćemo potpisati ugovore za opremanje svih tih škola i evo, kao što ste mogli čuti od ravnatelja, izuzetno su zadovoljni. Projekt koji je evo vrijednosti 2,6 miliona eura za područje samo naše županije zaista izdašan i moći ćemo puno toga napraviti. Osim što su sve aktivnosti, ali i udžbenici i radni materijali za djecu besplatni, djeca u školi dobivaju i 2 kvalitetna obroka. Djeca su, znači, imaju doručak, to je negdje oko 9:30 ili 10:30, i imaju ručak, to je oko 12:15, odnosno 13:10. Nastojimo što je moguće kvalitetnije to pripremiti. Financijski to možemo pokriti bez ikakvih problema, ta dva obroka, i možemo pokriti kvalitetu tih obroka. Ovaj projekt traje još idućih nekoliko godina. Realno je zaočekivati da će nakon toga zaživjeti u svim školama, a onda će škole koje su se odlučile uključiti u eksperimentalni program definitivno biti u prednosti, ako ništa drugo, barem što se tiče infrastrukture i iskustva koje će skupiti u međuvremenu. Osječkim maturantima nudi se jedinstvena prilika za najveću studentsku stipendiju na ovim prostorima od najmanje 450 eura tijekom svih 12 mjeseci u godini. Radi se o gradsko-poduzetničkim stipendijama za koje sredstva osigurava grad Osijek u suradnji s tvrtkama iz STEM područja. Cilj je od prvoga dana studija ulagati u, tako reći, svoj budući kadar. Za sada se stipendije najčešće realiziraju u području IT-a te zdravstva.
Maturante ovih dana drobe mnoge obveze, naročito gimnazijalce, te one koji se spremaju studirati. Iako su još u redovnom gradivu četvrtog razreda, trudeći se oko što boljih prosjeka, istovremeno se spremaju kako bi na državnoj maturi postigli što više bodova, a sve kako bi upali na željeni fakultet. No upravo ovi mjeseci su razdoblje u životu maturanata kada na području Osijeka imaju jedinstvenu priliku ostvariti pravo na neke od najizdašnijih stipendija u Hrvatskoj. Ako se još malo potrude i pokucaju na par vrata, mogli bi od jeseni imati ozbiljan džeparac. Radi se o tome da stipendiju dijelom daje grad Osijek, dijelom poduzetnici, odnosno tvrtke s kojima studenti sklapaju ugovore, čiji su zapravo oni stipendisti, i to u iznosu od ukupnom iznosu od najmanje 450 eura, s tim da grad Osijek osigurava 300 eura neto mjesečno, dok tvrtka mora osigurati najmanje 150 eura mjesečno. Kad kažem najmanje, dakle neke tvrtke, one koje to žele, mogu i više, ali to je iznos od najmanje 450 eura mjesečno, dakle puta 12 mjeseci 5400 eura, odnosno najčešće na petogodišnjim studijima to može biti 27000 eura, što smatramo da je onako primamljivi iznos za studente, da im može značajno pomoći tijekom studiranja. Novac je dakle ozbiljan, no još je ozbiljnija glavna nakana ovog projekta, u kojemu su do sada deseci maturanata pronašli svoj, a tvrtke stipenditori svoj interes. I studenti zapravo imaju osigurano radno mjesto, jer oni potpišu ugovor s tvrtkom koja im onda jamči nakon 5 godina nakon završetka studija, ili naravno za neke i nakon 3 godine kad završe preddiplomski studij, da imaju osigurano radno mjesto, što je naravno važno. Ono što je cilj, zato tvrtke moraju biti s područja grada Osijeka, da ti studenti nakon završetka svoga studija ostanu ovdje raditi, a samim time vjerujemo i nadamo se i živjeti i zasnovati obitelj. U obzir za ove stipendije dolaze u prvom redu budući studenti deficitarnih studija, u koje spadaju FERIT, odjel za matematiku ili fiziku, medicinski fakultet, informatologija. U ovom trenutku imamo na našem portalu najzanaj.osijek.hr, gdje su objedinjene sve informacije oko ove gradsko-poduzetničke stipendije. Imamo 11 tvrtki koje su, da tako kažem, registrirane na portalu, dakle koji su ono partneri ovoga projekta i koji su do sada stipendirali studente. Međutim, nije ograničeno samo na te tvrtke, dakle sve tvrtke s područja grada Osijeka mogu u ovome sudjelovati. Budući brucoši trebaju dakle sami biti proaktivni kako bi došli do ovih stipendija. Ako ima onih koje odbija pomisao da su nakon diplome dužni ostati odraditi rok, trebaju znati da ništa nije doživotno uvjetovano. Onaj ugovor koji studenti, odnosno stipendisti, potpisuju sa stipenditorima, to jest s tvrtkama, je isključivo njihova stvar. Odnosno, mi kao grad tu ne postavljamo uvjete. E sad, što će tvrtka postaviti kao uvjet, naravno, u okviru svih zakonskih propisa, tom studentu, to jest svom stipendistu, je na njima, dakle ono kako se oni dogovore. U smislu, hoće li taj student nakon završetka studija morati kod njih raditi, koliko je trajalo vrijeme stipendiranja, mislim da zakonski ne može više. Hoće li to biti, u ono što znam iz prakse, da je najčešće to kraći period, to je negdje onda oko 2 godine, ono što je najčešće bilo, međutim, kako sam i rekao, dakle, na to mi ne želimo utjecati, dakle, to je isključivo njihov međusobni dogovor, odnosno to oni stave u svoj međusobni, odnosno ugovor koji oni potpisuju. Dakle, iako su ovo naporni tjedni za maturante, neka nađu vremena i snage, jer bi mi se moglo sve vratiti. Dodajmo na kraju kako je grad Osijek za gradsko-poduzetničke stipendije u ovome ciklusu osigurao 108 tisuća eura. Bude li i više zahtjeva, spremni su, kažu, rebalansom osigurati potrebnu razliku sredstava. Iako je naša zemlja peta u Europi po bogatstvu voda, Hrvati to bogatstvo ne koriste na pravi način, niti je konzumiraju u dovoljnoj količini, iako smo nebrojeno puta čuli kako je upravo voda najzdravije piće. Povodom Svjetskog dana voda na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku održana je zanimljiva javna tribina nazvana Voda, hrana, zdravlje i Osijek. U posljednje 4 godine Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu provela je 2 velika istraživanja u središtu kojih je bila voda. Rezultati su poražavajući. Hrvati u prosjeku danas piju decilitar vode manje nego prije 10 godina, a u odnosu na preporuke koje nam govore da bi trebali piti 2 litre
vode dnevno. Dakle, i sad u ovom najnovijem istraživanju smo na 8 decilitara, gdje smo prije 10 godina smo bili na 9. Dakle, manje od litru vode dnevno se konzumira. Od 4 do 8 godina djeca bi trebala piti 1,6 vode dnevno, dok naša djeca u toj dobi piju oko 4 decilitra vode iz slavine. A upravo u toj vodi iz slavine Hrvati, a pogotovo Osjećani, mogu uživati do mile volje, jer arsen je u vodovodnoj vodi daleko ispod dopuštene količine od 10 mikrograma. Arsen, koji je dugogodišnji problem na području Osijeka i okolice, već zadnjih 40 godina je 2021. konačno riješen uvođenjem nove tehnologije dvostupenske filtracije, gdje su još dva stupnja pročišćavanja na postojećem stupnju koji je dotad funkcionirao uvedena. Sa novom tehnologijom smo doveli na 1,5 mikrogram. Znači, govorimo apsolutno o tehnologiji koja uklanja i ostavlja arsen u tragovima. Bez vode nema života, ne samo za ljude, već i za životinjski i biljni svijet. 2003. nacionalnom strategijom zacrtano je da do 2020. navodnjavamo 6,5% obradivih poljoprivrednih površina, no zakazali smo i na tom planu. Gdje smo danas, 2024. Mi smo negdje na 3,5%, nismo na 6,5%, ali moram reći da su mnogi projekti u određenim fazama razvoja, potrebne su negdje lokacijske dozvole, negdje neki dokumenti. Ja se nadam da će to u dogledno vrijeme, da ćemo doći na tih 6,5%. Naime, rekli ste da li navodnjavanje treba. Naravno, ne može biti ni jedan skup, ni jedan razgovor bez klimatskih promjena. Koje uzimaju sve više maha, pa se izmjenjuju razdoblja ekstremnih padalina i ekstremnih suša. Upravo je voda odgovor na mnoge probleme, pa je na Osječkom prehrambeno-tehnološkom fakultetu održana zanimljiva javna tribina nazvana Voda, hrana, zdravlje i Osijek, a povodom Svjetskog dana voda. I ove godine će se, vjerujem, za Svjetski dan voda ponavljati činjenica da smo peti pozicionirani u Europi po bogatstvu voda, ali to nam ujedno daje i veliku odgovornost i zadaću da vrlo racionalno i pažljivo ponašamo se sa tim resursom koji će biti, sigurna sam, najvažniji resurs za budućnost, inače civilizacija na našoj planeti. U Osijeku je održana i promocija knjige Ars Eugenium, autorica Jasne Horvat, Josipe Forjan i Ivane Plaščak. Unutra korica autorice kroz 4 poglavlja prate prostor dvorca, a njihova kreativnost, osim u pisanom, može se vidjeti i u digitalnom izdanju, jer knjigu prate QR kodovi s poveznicama na audio i video poruke. Knjiga je ovo triju autorica koja predstavlja buduću obnovu dvorca Eugena Savojskog u Bilju. U knjizi Dvorac Ars Eugenium nalazi se priča o 57 prostora koje smo u suautorski ispričale o osobnosti Eugena Savojskog. S obzirom da je riječ o dvorcu koji nema artefakte, ono što posjetitelj očekuje kad krene njegova obnova i njegovo zapravo obnavljanje je interpretacija 57 priča koje u ovoj knjizi možete vidjeti već najavljene sa uputama kako bi se one trebale izvoditi. Zašto smo upravo nas dvije uključene u interpretacijsku studiju? Jedan od razloga je bio taj što sam se bavila književnošću, točnije Eugenom Savojskim, od 2009. godine, pa je on time bio i područje mojega umjetničkog istraživanja. A s druge strane, mi smo s Ekonomskog fakulteta u Osijeku, vješti smo u brendiranju i populariziranju kulturne i kreativne baštine. U izradi ove knjige sudjelovala sam ispred, naravno, pokrivanja interesa zajednice općine Bilje. Ovaj projekt zapravo, odnosno sama obnova dvorca za općinu Bilje, znači vrlo mnogo. Evo, mogu, usudit ću se reći da smo mi korak ka obnovi dvorca. Promocija knjige održana je u Osijeku. I knjiga je zapravo svojevrstan prikaz svega onoga što su one zamislile o dvorcu, gdje je u planu povezati jedno veliko kulturno i povijesno nasljeđe vojskovođe sa današnjim modernim vremenom. Knjiga je interaktivna, možete putem QR kodova doći i do audio i do video materijala i vjerujem da će čitateljima zapravo pružiti jedan prozor u dvorac Eugena Savojskog koji će tek biti obnovljen. Obnova dvorca Eugena Savojskog je zajednički projekt Osječko-baranjske županije i općine Bilje, kojim se želi revitalizirati i staviti u funkciju ovo iznimno važno nasljeđe vojskovođe Eugena Savojskog.
U tijeku je priprema dokumentacije za aplikaciju na europska sredstva i evo, posebno mi je drago da su autorice današnje knjige koju predstavljamo sudjelovali u pripremi projektno-tehničke dokumentacije i na taj način i odredili u stvari smjer obnove dvorca u Bilju. Mi ćemo, Osječko-baranjska županija i općina Bilje, osigurati sredstva, pripremiti projektno-tehničku dokumentaciju, započeti, provesti projekt. Prečesto oko nas gledamo i doživljavamo neke stvari i uzimamo ih zdravo za gotovo. Ova knjiga upravo čini nešto više što treba da svima nama pojasni tko je bio Eugen Osovojski, njegovo povijesno značenje i povijesno značenje tog dvorca kako bi sve to mogli nekako na pozitivan način eksploatirati. Za kraj dodajmo i to da bi obnova dvorca trebala početi iduće godine. Odbojkaši Mur se od 17.30 u Vinkovcima igraju svoje peto uzastopno finale Kupa Hrvatske, a s druge strane, pod ko zna koji put najveći rival posljednjih godina, Zagrebačka Mladost. Osječani su finale Kupa Vinka Dobrića osigurali pobjedama protiv Zrinskog iz Nuštra, Medicinara Trnje te Ribole Kaštele u polufinalu, a u pokušaju obrane naslova vodi ih novi trener Milan Bratić, koji je na klupi zamijenio Marija Teperta nakon pomalo iznenađujuće ostavke prije mjesec dana, nakon 5,5 godina uspješnog vođenja superligaša iz grada na Dravi. Novi trener Bratić zadržao Mursu u samom vrhu hrvatske odbojke, što dokazuje i čista 3-0 pobjeda u Kaštel Starom u polufinalu Kupa. U prvenstvu pak Mursa je trenutno na 3. mjestu s omjerom 16-5 iza Maksimalne Mladosti i Ribole koja ima omjer 17-4. Finale Kupa između Mursa i Mladosti možete gledati na Sportskoj televiziji. U četvrtak pretežno sunčano, početkom dana unutrašnjosti i mjestimice moguća magla, poneprije na istoku. Diljem zemlje bit će slabog jugozapadnog i zapadnog vjetra, na istoku i slabog sjeverozapadnjaka. Jutro će unutrašnjosti zemlje biti svježe s temperaturama između 0 i 6, a najviše dnevno od 13 do 18 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik, hvala na pozornosti i ostanite uz naš program.